Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. U današnjoj emisiji još jednom ćemo govoriti o projektu izobrazno-informativnih aktivnosti o održivom gospodarenju otpadom grada Čakovca i partnera. Ovaj projekt započeo je 9. srpnja 2018. i traje do 9. ožujka 2020. A o aktivnostima koje obuhvaća i ciljevima koje želi postići, kao i aktivnostima temeljem kojih se provodi, razgovarat ćemo još jednom s našim gostima. U našem studiju su ravnateljica razvojne agencije grada Čakovca Čakre, gospođa Damira Vresk. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. I rukovoditelj sektora gospodarenja otpadom Gradskog komunalnog poduzeća Čakom iz Čakovca, gospodin Saša Avirović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Eto, gospođo Vresk, možda da još jednom ponovimo osnovne informacije o projektu i njegovim najvažnijim ciljevima. Dobar dan. Evo, može, ponovit ćemo. Dakle, grad Čakovec je u ožujku travnju 2018. godine prijavio ovaj projekt na natječaj Ministarstva zaštite okoliša i energetike zajedno sa partnerima, općinom Štrigova, općinom Mala Subotica i općinom Strahoninec. Projekt je prijavljen na poziv provedba programa izobrazno-informativnih aktivnosti o održivom gospodarenju otpadom. Natječaj je raspisan u sklopu operativnog programa Konkurentnost i kohezija za financijsko razdoblje 2014. i 2020. a financira se, odnosno sufinancira iz kohezijskog fonda. Projekt traje, dakle, kako što ste rekli, od 9. srpnja 2018. do 9. ožujka 2020. godine. Odluku o financiranju dobili smo u srpnju 2018. godine i od tada zapravo je počela i provedba projekta. U sklopu projekta provodi se nekoliko aktivnosti kojima je cilj informirati građane i stanovnike na području obuhvata projekta o odgovornom postupanju s otpadom. Ukupna vrijednost projekta je 580.855 kuna, od čega će gotovo 85% biti sufinancirano iz kohezijskog fonda, a ostatak razlika je sufinanciranje obveza nositelja projekta grada Čakovca. Cilj ovog projekta je da se tim aktivnostima ljudi ponovno podsjete i informiraju kako odgovorno postupati s otpadom. Zapravo su ciljevi koje svaki od ovih projekata koji su prijavljeni na taj natječaj mora postići bili već definirani samim natječajem. To su 4 osnovna cilja. Prvi je sprječavanje nastanka otpada, odnosno uopće smanjenje količine otpada. Dakle, odgovorno postupanje da već živimo i ponašamo se na način da stvaramo što manju količinu otpada. Zatim, drugi cilj je odvojeno prikupljanje komunalnog otpada, što znači da recikliramo i da već na kućnom pragu odvajamo otpad u zato predviđene spremnike. Zatim, kompostiranje. Dakle, što kompostirati, kako kompostirati, dakle biootpad nije smeće, nego može poslužiti kao kompost. I četvrti cilj koji želimo postići, odnosno educirati, jeste ponovna uporaba predmeta, dakle da ljudi, odnosno građani, dobe informaciju da zapravo otpad nije smeće, već da se puno toga može ponovno iskoristiti i upotrijebiti. Provodit ćemo aktivnosti, dakle ovu edukaciju i informiranje provodimo kroz 11 aktivnosti, od kojih su neke bile obavezne, dakle koje nismo mogli birati, a neke su bile preporučene i u sklopu tih aktivnosti, između ostalog, tiskali smo letke, tiskali smo plakate, održavali smo radionice u dječjim vrtićima, obilježavali smo datume vezane uz zaštitu okoliša sa djecom iz osnovnih škola. Zatim smo provodili, odnosno emitirali 2 radio emisije na lokalnim radio postajama, 2 TV emisije, od kojih smo, dakle, ove 2 koje radimo s vama. Zatim smo javne tribine održavali i još neke, dakle, informacije putem tiskanih medija, oglasi ili po portalima, dakle, elektronski oglasi. To su uglavnom bile, dakle, osnovne aktivnosti kojima smo provodili edukaciju i informiranje. Gospodine Avirović, koji su temeljni benefiti, koje su prednosti odvojenog prikupljanja otpada za same građane? Pa najveća prednost je što se na taj način čuva okoliš. Znači, dio toga otpada je ranije završavao u okolišu ili završavao odložen na odlagalištu, što je manje opasno po okoliš, jer odlagalište je jedna zatvorena cjelina koja je tako konstruirana i izvedena da ne dođe niti do zagađenja tla i podzemnih voda,
niti do zagađenja zraka, odnosno ovo zrak što se ispušta je kontrolirano. Međutim, odlagalište je samo po sebi nepopularno i ne želimo da nam se većina okoliša pretvori u odlagališta otpada. Želimo da njih što manje, da njih odlažemo samo ono što je nužno, što u ovom trenutku razvoja tehnologije ne možemo kvalitetno iskoristiti ili što nije ekonomski opravdano iskorištavati na neki drugi način. Tako da odvojenim prikupljanjem smo u stanju doći do situacije da 50 i više posto otpada možemo skrenuti iz toka od kuće prema odlagalištu, znači iz one linearne ekonomije gdje smo uzeli sirovine u prirodi, iskoristili ih za proizvode i odbacili na odlagališta i da ih možemo preokrenuti, odnosno skrenuti u kružni tok ekonomije gdje jedne materijale koje smo uzeli iz prirode koristimo za proizvodnju proizvoda za svoju upotrebu i kasnije te proizvode recikliramo i ponovno koristimo te materijale, znači kruži u krugu kruženja materijala. Spomenuli ste da sama odlagališta nisu pretjerano popularna. Znamo da je središnje u našem kraju u Totovcu i da se njegov kapacitet polako popunjava. Eto, na razini sjeverozapadne Hrvatske govori se o Piškornici kao centralnom odlagalištu koje bi trebalo zaživjeti. Kako napreduju stvari u tom pravcu? Pa kad smo kod popunjavanja Totovca, to ste u pravu, odlagalište je sanirano od 2005. su počeli radovi do negdje 2012. Tijekom sanacije je preko 200.000 kubika materijala u postupku mehaničke obrade izdvojeno i na taj način smo zapravo udahnuli novi život. Međutim, količine neprekidno stižu, odlaže se, kompaktira se otpad, ali zapunjava se i sad smo na situaciji da imamo još kapaciteta za ovim tempom za još 1,5 godinu, maksimalno 2 godine dana. Znači u tom vremenu moramo ili ići na neko povećanje kapaciteta te same plohe ili na drugu plohu ili nadamo se da će biti riješeno kvalitetnije rješenje na nivou plana gospodarenja otpadom Republike Hrvatske, a to je zajedničko postrojenje, odnosno regionalni centar za gospodarenje otpadom sjeverozapadne Hrvatske u Piškornici, koji nažalost se ne razvija niti izbliza onom dinamikom koju bismo mi priželjkivali i ja procjenjujem da u sljedećih 3 godine sigurno nećemo biti u situaciji da bilo kakvu količinu vozimo na obradu u Piškornicu. Gospođo Vresk, eto, ovaj novac namijenjen je primarno edukaciji. U kojoj mjeri Europa podupire razvoj tehnologija na ovom području, sanaciju odlagališta i neke druge aktivnosti i postoji li mogućnost da se eto, i grad Čakovec i druge jedinice lokalne samouprave u Međimurju to uključe? Pa dakle, osim ovih, mi bi to nazvali soft aktivnosti, dakle podupire i infrastrukturne projekte u području zaštite okoliša. Dakle, ima natječaja gdje se može prijaviti projekti izgradnje ili rekonstrukcije ili opremanja, dakle objekata za odlaganje. Tako da to je krenulo od prošle i ove godine. Dakle, ima i tih, da tako kažemo, konkretnijih aktivnosti koje se podupiru. Plus ovo, dakle, ova edukacija. Prikupljanje otpada, odnosno reciklaža i prerada u zapadnoj Europi u velikoj mjeri je biznis. Mi nekako kaskamo na tom planu. Zbog čega je tako? Pa kaskamo zato što su neke aktivnosti išle prebrzo, odnosno išle su brže od drugih. Ja bih rekao da je znači sam sustav odvojenog prikupljanja otpada se razvio brže od izgradnje kapaciteta za njegovu preradu. Ne kažem da je ovo bilo prebrzo u smislu mogli smo to i brže i bilo bi bolje da se i brže dogodilo, međutim mi u Hrvatskoj imamo rasprodanu i ugušenu proizvodnju i trenutno smo u situaciji da se preradom materijala koji se odvojeno prikupe bavi izuzetno mali broj poslovnih subjekata koji imaju premale kapacitete za ono koliko se prikupi u Hrvatskoj. Trenutno se s uspaljivanjem goriva iz otpada bave 2 cementare koje za to imaju dozvolu. Njihov godišnji kapacitet je oko 60-65 tisuća tona, a kad prorade svi regionalni centri za gospodarenje otpadom možemo očekivati da će Hrvatska proizvoditi preko 220, možda 250 tisuća tona goriva iz otpada godišnje. Već tu vidite jednu disproporciju između
planirane proizvodnje goriva i kapaciteta za njegovu potrošnju. I definitivno ćemo u Hrvatskoj ili napraviti nekakve nove kapacitete, da li to budu energane na otpad, da li budu postojeći neki kapaciteti poput, ne znam, termoelektrane Toplana u Zagrebu, dobili nekakve preinake da mogu prihvatiti dijelom i to gorivo iz otpada. Ili ćemo biti prisiljeni po vrlo visokoj cijeni taj otpad voziti u spalionice u Austriji, u Mađarskoj i drugdje, gdje ćemo plaćati od 80, 90 do 150, 200 eura po toni, ovisno o kvaliteti tog RDF-a. Vratimo se osnovnim ciljevima ovog projekta. On zapravo počiva na težnji ka odgovornom postupanju s otpadom. Što to podrazumijeva? Pa gledajte, ja bi odgovornim postupanjem s otpadom nazvao kupovinu, odnosno nabavu potrepština proizvoda koje koristimo u domaćinstvu u svakodnevnom životu. Naime, mi odabirom proizvoda na polici u dućanu zapravo kreiramo sljedeći ciklus proizvodnje. Ako ste došli u dućan i uzeli ste mlijeko u PET boci, ono se prodalo i proizvođač će vjerojatno ponovo proizvesti mlijeko u PET boci ne bi li zadovoljio potražnju koju smo mi kao kupci iskazali. Mi zapravo ako počinjemo kupovati, na primjer, mlijeko u staklenoj boci, premda ga sad nitko ne nudi, a da prestanemo uopće kupovati u PET boci ili u tetrapaku, proizvođači ne budu proizvodili proizvod u onoj ambalaži u kojoj se ne prodaje. Jednako tako ne budu proizvodili onaj proizvod koji kupci ne žele. Bilo da li je to zbog ambalaže, da li je to zbog samog proizvoda. Vi mnoge proizvode možete kupiti za pakiranje na različite načine. Od svježeg mesa koje možete kupiti na odjelu mesnice, gdje vam ga nareže i zamota u papir, ili ga možete kupiti u kontroliranoj atmosferi, što podrazumijeva pliticu u kojoj je puha nekakav inertni plin i još je dodana spužvica. Znači vi možete kilu mesa kupiti i uz kilu mesa dobiti određenu količinu ambalaže koja je plastična, koja je papirnata, možda je u nekome se zamata samo onaj celofan. Dakle, mi kao kupci smo ti koji zapravo kreiramo cijelu priču. Ali mi smo nažalost prečesto podložni vlastitoj komociji i onda umjesto da razmišljamo malo dugoročnije, kupujemo ono što nam se u prvom trenutku čini ljepše, lakše ili zgodnije, a to nam onda kasnije proizvede daleko veće količine otpada s kojima je teže postupati, čije zbrinjavanje i prijevoz, prikupljanje košta više, tako da je to dvosjekli mač. Bit je da zapravo osvijestimo građane da svaki proizvod se može nabaviti na različite načine. Mobilni telefon definitivno ne mora biti prodavan u kutiji veličine pol kutije za cipele. Međutim, svjedoci smo da su nekad bile kutije za mobilne telefone puno manje, a onda ljepše izgleda kad poklonite poklon koji je veći, pa je tako i ambalaža rasla. Normalno, telefon je unutra uvijek bio jedan te isti, ili jednak ili sličan onome drugog proizvođača, ali ambalaža ta koja je očito dirigirala interes kupca i imala utjecaj na prodaju. Mislim da je tu do države i do one zapravo 4. mjere u našem programu izobrazno-informativnih aktivnosti, a to je zapravo prva mjera u odgovornom gospodarenju otpadom, a to je izbjegavanje nastanka otpada. Međutim, izbjegavanje nastanka otpada je mjera koju će teže provesti jedinica lokalne samouprave, iako i tu je moguće. Imamo dobre primjere otoka Zlarina koji je recimo zabranio jednokratnu plastiku. Nije zabranio plastiku, samo jednokratnu plastiku. Kod nas bi država trebala svu ambalažu na neki način oporezovati, odnosno penalizirati. Do koje mjere? Do te mjere da u cijeni svakog proizvoda koji se stavlja na tržište, ali baš svakog, bude uračunato i zbrinjavanje, znači prikupljanje, prijevoz i zbrinjavanje ambalaže u kojoj se taj proizvod nalazi, pa i samog proizvoda po isteku njegovog vijeka trajanja. Neke slično imamo znači napravljeno za autogume, imamo za elektroničke uređaje i opremu. Vi kad kupite mobitel, televizor, ne znam, hladnjak, svejedno je, vi uvijek platite sa cijenom proizvoda i cijenu njegovog zbrinjavanja koju prodavatelju uplaćuju Fond zaštite okoliša. Kad proizvodu istekne vijek njegovog trajanja, vi ćete ga besplatno predati u sustav prikupljanja koji vodi Flora VTC, prikupljanja i obrade otpada. Za vas će to biti na izgled besplatno. Vi ste to platili znači prije 10 godina kad ste kupili uređaj, a ti novci koji su se akumulirali u Fondu zaštite okoliša bit će isplaćeni onoj tvrtki koja je prikupila otpad
i ono Spektra Medija ili već koja tvrtka bude u budućnosti zbrinjavala elektronički otpad. Znači imamo jedan krug koji je zatvoren i koji je potpun, ali zbog toga proizvodi koštaju nešto više. Svi proizvodi moraju nažalost poskupjeti za trošak zbrinjavanja, prikupljanja i zbrinjavanja njihove ambalaže i njih samih. U posljednje vrijeme svjedočimo potezima pojedinih trgovačkih centara koji su iz prodaje maknuli plastične vrećice, plastični pribor i neke druge proizvode na toj bazi. Koliko je to važna mjera u uvjetima globalnog konzumerizma ili je to samo kap u moru? Pa gledajte, slažem se da to možda nije mjera koja bude spasila svijet, ali budimo iskreni, bolje početi s takvom mjerom nego ne početi uopće. I najdulji put počinje s prvim korakom. Pa ako je to prvi korak, učinili smo ga i dobro da smo ga učinili. To što smo rekli, znači plastične vrećice su povučene iz prodaje, međutim ostale su višekratne plastične vrećice. Da li je vrećica tekstilna ili je plastična ili od nekakvog drugog materijala, nije presudno, važno je da je ona višekratno upotrebljiva, da nije jednokratna, da se nakon jedne ili dvije upotrebe ne baca. Gospođo Vresk, evo kad govorimo o ovoj temi, mnogi se borci za zaštitu okoliša zapravo zalažu za cirkularnu ekonomiju koja omogućava da se jedan proizvod višekratno koristi i zapravo teži tome da se upravo smanji količina otpada, odnosno to što govorimo. Koliko je zapravo realno očekivati da ćemo ući u takvu vrstu ekonomije? Pa dobro, evo što i kolega Virović kaže, možda ovo su samo sad mali koraci, ali nekakvi počeci. Evo ja osobno kroz ovaj projekat i slušajući kolegu Virovića sad zapravo malo više primjećujem u dućanu, pogotovo da li je zaista potrebno da neki proizvod bude upakiran i u plastiku i u papir. Ne? Evo, govorili smo o tubi Kaladonta, ne? Koja može se vjerojatno prodati i samo kao tuba, a ne mora još posebno biti u kutiji. Dakle, ljudi, da, trebali bi svi onako svjesnije malo razmišljati pri kupovini. Dakle, da u nekom startu ne stvorimo nepotreban otpad. Sjetiti se da uzmemo nekakvu platnenu vrećicu, da ne kupimo u dućanu plastičnu vrećicu, pogotovo onu koju ćemo nakon toga odmah baciti. Ali eto, tu su nam takvi projekti i tu nam je dakle život da učimo i da naučimo i da se educiramo. U cijelom ovom procesu postoje možda dvije stvari koje su važne zbog toga što se i sami građani u njih mogu vrlo aktivno uključiti. To su recikliranje i prije svega kompostiranje, što možemo u tom segmentu preporučiti. Pa gledajte, građani su se u to već uključili, mi radimo na tome već dugi niz godina i mislim da su građani na području posebno grada Čakovca i drugih jedinica lokalne samouprave gdje Čakom pruža javnu uslugu prikupljanja miješanog komunalnog i biorazgradivog komunalnog otpada. Svi građani su tu prilično osviješteni i drže se nekakvog reda pravila. Normalno da uvijek može malo bolje i tome služe ovakve izobrazne informativne aktivnosti. Na nivou skupljanja suhe frakcije građani najviše što mogu je prvo izbjeći, ako mogu izbjeći nekakvu ambalažu koja nije nužno potrebna prilikom kupovine, a kad su već kupili, građanima je da tu ambalažu ispravno odlože u jedan spremnik koji je za to namijenjen. Bio to spremnik tipa kante ili spremnik tipa vreće ili spremnik tipa kontejnera na javnoj površini. Dakle, tu građani svoj dio posla svjesno odrađuju i to se vidi po rezultatima. Kad govorimo o kompostiranju, odnosno o biorazgradivoj komponenti u strukturi komunalnog, miješanog komunalnog otpada, tu su dvije mogućnosti načelno. Jedna je da kompostiraju građani na vlastitom dvorištu, a druga je da biorazgradivi otpad predaju putem smeđeg spremnika davatelju javne usluge, u ovom slučaju gradskom komunalnom poduzeću Čakom. Ako ga predaju nama, mi ga prevozimo na kompostirnicu koja je u Totovcu i u Totovcu se taj otpad kroz 5-6 mjeseci, ovisno o vremenskim prilikama, znači usitnjava, okreće, dodaje mu se vlaga po potrebi i on se skompostira, prirodnim procesom postane kompost koji je poboljšivač tla. Što se sve zapravo može kompostirati, a što nikako ne bi smjelo završiti u kompostu? Pa kompostirati se može sve što je biorazgradivo. Tu radimo jednu, recimo, distinkciju, odnosno razdiobu na onaj dio koji je udio voća i povrća, znači
ostaci od guljenja krumpira, luka, mrkve, ne znam, kore od banane, naranđe, jabuke, limuna. To je sve što se može kompostirati. Filter vrećice od čaja, normalno da tu ulazi lišće, da ulazi granje, da ulazi trava. Kompostirati se mogu i mesni otpaci, međutim mi ne savjetujemo građanima da mesne otpadke odlažu u kante za biorazgradivi otpad. Savjetujemo da se ti otpadci i dalje odlažu u kantu za miješani komunalni otpad jer meso i ostaci od mesa, kosti, dakle privlače glodavce, razvijaju se i neugodni mirisi kod truljenja mesa, tako da molimo građane da to ne rade. Ako neko želi eksperimentirati na svom vrtu, sigurno će se svi mesni ostaci raspasti kroz neko vrijeme. Kosti se neće raspasti, naime imamo saznanje da su na zemlji nekad živjeli dinosauri po kostima bića koji su hodala pre više milijuna godina, više desetaka milijuna godina ovom planetom. Dakle, kosti su dosta teško razgradive i sve koštane ostatke treba u svakom slučaju stavljati u crnu kantu za miješani komunalni otpad. Spomenuli ste dvije mogućnosti. Jedna je da građani kompostiraju kod kuće u vlastitom dvorištu, vrtu ili gdje već, a druga je da to predaju Čakomu. Kako ih motivirati da se odluče za ovo kućno kompostiranje, kako se ono provodi i za što se sve može koristiti kompost? Pa kućno kompostiranje je vrlo jednostavno. Zapravo treba odrediti jednu površinu na jednom, recimo, relativno cjenovitom mjestu. Znači nije dobro da je kompostna hrpa izložena predugo tijekom dana direktno sunčevoj instalaciji. Na takvu hrpu se kak nastaje, znači biorazgradivi otpad, polako dodaje u slojevima. Hrpa će odozdo početi, znači, procese fermentacije, doći će određeni mikroorganizmi, pa zatim određeni kukci koji će svaki preraditi one izlazne produkte od one prethodne generacije, znači kukaca i mikroorganizama koja je konzumirala ostatke koji su bili, znači, odloženi na kompostnu hrpu. Bilo bi dobro kompostnu hrpu provjeriti glede vlažnosti. Za to ne morate imati nikakav skupi instrument, dovoljno je da kompost stisnete u šaku. Ako dobijete grudu koja je kompaktna, koja se ne raspada, to je dobar kompost, vlažnost mu je optimalna. Ako ne možete stisnuti grudu od komposta, ako se ona raspada, znači da je kompost presuh. A ako stisnete grudu iz koje se cijedi tekućina, znači da je kompost prevlažan, da bi ga trebalo okrenuti da se smanji vlažnost. Jedan od ciljeva ovog procesa je i ponovna uporaba predmeta, što ona obuhvaća i kako se provodi. Pa evo, taj kompost koji ste proizveli možete upotrijebiti za vlastiti vrt. To nije ponovna uporaba predmeta u onom smislu da ga koristite za istu namjenu. Kod ponovne uporabe je najčešći slučaj odjeća. Još su naše mame od braće starije čuvale odjeću za mlađu braću i sestre, pa se ta odjeća ponovno upotrijebila. Pa smo davali, ne znam, mlađim rođacima. Danas imamo u Čakovcu socijalnu zadrugu Humana Nova koja se bavi prikupljanjem otpadnog tekstila i jedno vrijeme su se bavili prikupljanjem otpadne obuće. Tekstil, znači, možete predati putem vreće u sustav odvoza putem javne usluge koju pruža Čakom, ili možete sami odnijeti na reciklažno dvorište ili u Totovcu ili Mihovljanskoj 10, ili možete odnijeti u Humana Novu koja je na Mihovljanskoj 86, čini mi se. Humana Nova s odjećom postupa na način da onu odjeću koja je iskoristiva bez ikakvih intervencija, ako je oprana, stavlja odmah u prodaju. Znači može se kupiti i plaća se po kili, ne po komadu. Odjeću koja traži neke sitne intervencije, recimo, ne znam, košulja koje su se poderali ili istrošili rukavi ili kragne, se prekroji pa se možda iz košulje dugih rukava dobije košulja kratkih rukava. Klasična kragna se možda prekroji u rusku kragnu ili na neki drugi način. Pa se onda takvi predmeti opet stavljaju u prodaju, znači da bi se ponovno upotrijebili. Od dijela tekstila se šivaju, recimo, papuče, pregače, rade se kuhinjske krpe. Jedan dio tekstila koji je loš ili su sitniji komadi ide za one krpe za brisanje ulja i masti u mehaničarskim radionicama. Tako da postoji više načina kako se može iskoristiti. Evo, recimo, tekstilni otpad se može stvarno više puta upotrijebiti u onoj osnovnoj namjeni za koju je proizveden. Bližimo se polako kraju emisije, pa prije završnih poruka.
Možda još kratko od oboje. Mi sada dakle prenosimo ove osnovne informacije kako održivo gospodariti otpadom, kako se o njemu odgovorno brinuti, kako ga odvajati. U kojem smjeru, kad gledamo globalne trendove, ide zbrinjavanje otpada? Pa gledajte, zbrinjavanje otpada vam ide u generalno dva smjera. Jedan smjer je znači ponovna upotreba, ali to nije zbrinjavanje, to je da se znači smanji nastanak otpada. Ono što je recimo tak nije pogodno za ponovnu upotrebu, što se uvijek može reciklirati. Recikliranje i kompostiranje su u sredini hijerarhije gospodarenja otpadom. Ukoliko i to nije moguće, uvijek nam ostaje još termička oporaba otpada, da se znači iskoriste ta kemijska energija koja je sadržana u gorivim frakcijama otpada. A na kraju odlaganje još uvijek ostaje kao ona recimo treći smjer koji se pokušava normalno izbjeći u što je moguće većoj mjeri. Međutim, i nakon termičke obrade vam ostaje jedan dio ostatka koji morate odložiti, tako da odlaganje će još dugo vremena biti prisutno. Jedino će se postotni udio odlaganja u ukupnom gospodarenju, zbrinjavanju otpada smanjivati s vremenom. Pri kraju ovog projekta, gospođo Vresk, koliko su bile važne poruke koje su njime upućene i hoće li on možda biti nastavljeni, nadograđen nekim budućim? Pa evo, ja bih samo možda htjela spomenuti ono što sam rekla i u prvoj emisiji. Dakle, što se tiče grada Čakovca, ali i ovih općina koje sudjeluju u projektu, Mala Subotica, osobito Strahoninec i Štrigova, dakle, mi imamo jako dobre, odlične rezultate što se tiče dakle, ovog zbrinjavanja otpada. Više od 50% otpada se reciklira i odvojeno se prikuplja, što je vrlo dobro u odnosu dakle, na ostatak Hrvatske i što su zacrtani ciljevi Europske unije bili do 2020. godine. Tako da su ovakve akcije samo dodatno, da hvale vrijedne su i samo dodatno potiču i educiraju građane. Neka i dalje dakle, odgovorno postupaju s otpadom. Što se tiče nastavka ovog projekta, da još bih samo htjela spomenuti da se zahvaljujem dakle, gradskom poduzeću Čakom, a i udrugama koje se bave ovakvim akcijama i zaštitom okoliša koji su sudjelovale u projektu, što su nam dakle, pomogle provesti ovaj projekat, osobito dakle, održavanje radionica za djecu javnih tribina. Što se tiče nastavka projekta, mi za sad nemamo dakle, podatke da bi se mogao projekt nastaviti u ovom formatu, dakle financiran iz Europske unije. Postoje određeni planovi i raspisa natječaja koje ministarstva objavljuju početkom svake godine. Svako ministarstvo za svoje područje natječaja koje raspisuje. Za sada ovaj natječaj nije ponovno u najavi. Međutim, obveza je svih jedinica lokalne samouprave da između ostalog kad govorimo o odgovornom postupanju otpadom da provodi ovakve aktivnosti, što će i jedinice lokalne samouprave morati nastaviti bez obzira na izvore financiranja. Grad Čakovec to već i prije ovog projekta je uspješno radio, dakle 15 godina unatrag već kroz kampanju Kam se koje smeće meće. To se zapravo i provodi. Ovaj projekat je nastavak toga i eto, dobro je došao zato što je mogućnost bila da se te aktivnosti sufinanciraju iz Europskog fonda. Ja se samo mogu nadati da će se to i nastaviti s obzirom da je dakle, veliki naglasak i u ovom sljedećem programskom razdoblju koje nam sada slijedi također na zaštiti okoliša kao što je to bilo sada, na obnovljivim izvorima energije, tako da vjerujem da će ovakvih natječaja biti i ovakvih aktivnosti biti i dalje. Hvala vam što ste bili naši gosti, a vas, poštovani gledatelji, pozivamo da i dalje sudjelujete u odvojenom dakle, prikupljanju otpada i naravno podržavate odgovorno gospodarenje njime.